U organizaciji Studentskog katoličkog centra i Marijanskog zavjeta za domovinu u Palmotićevoj ulici 2. veljače održana je tribina pod naslovom Sudski procesi protiv pripadnika Hrvatskog vijeća obrane u Bosni i Hercegovini i način na koji se oni provode. Na tribini svoje izlaganje iznijeli su general Hrvatske vojske Zlatan Mijo Jelić te Željko Šiljeg, general Hrvatskog vijeća obrane. General Zlatan Mijo Jelić naveo je kako u Bosni i Hercegovini postoje dva zakona po kojima se pravosuđe vodi pri donošenju presuda osumnjičenima za ratne zločine. U Bosni i Hercegovini postoje dva zakona po kojim se sudi hrvatskim braniteljima, odnosno dva zakona po kojim se sudi za ratne zločine u Bosni i Hercegovini. Prvi je kazneni zakon iz SFRJ koji je vrijedio u to vrijeme, a drugi je kazneni zakon Bosne i Hercegovine koji je donešen 2003. godine. Razlika između ta dva zakona je što kazneni zakon iz SFRJ ne poznaje udruženi zločinački pothvat, široki rasprostranjen napad kao zločin protiv čovječnosti, ne poznaje selektivnu zapovjednu odgovornost. I po kaznenom zakonu iz SFRJ kazne su puno blaže nego po kaznenom zakonu Bosne i Hercegovine iz 2003. godine. Ključni problem u ovim optužnicama je što je pravosuđe Bosne i Hercegovine uzelo praksu da se hrvatskim braniteljima i hrvatskim ratnim zapovjednici sudi po zakonu koji je donešen retroaktivno, a muslimanin se sudi po zakonu koji je vrijedio u to vrijeme i koji je bio puno blaži. Znači, ovo je presedan da se za navodna ista kaznena djela jednim sudi po jednom zakonu, drugim se sudi po drugom zakonu. Cilj takvim pravosudnim tendencijama je svaliti krivnju za rat na hrvatski narod i kroz pravni termin udruženog zločinačkog pothvata falsificirati povijest, naglasio je general Zlatan Mijo Jelić. U ostatku svojeg izlaganja Jelić je naveo mnoge pravno-političke poteze Hrvata u Bosni i Hercegovini, kojima je dokazao kako oni nikada nisu imali pretenzije na rušenje Bosne i Hercegovine, već upravo na njezino očuvanje, te primjere vrlo brojnih zločina koje su postrojbe armije Bosne i Hercegovine počinile nad Hrvatima tijekom, ali i prije samog rata. Posljedice mogu biti ogromne i pravne i financijske i dalekosežne za hrvatsku nacionalnu sigurnost, jer optužnice koje se protiv hrvatskih branitelja u Bosni i Hercegovini dižu po kaznenom zakonu iz 2003. godine nisu temeljene u dokazima o udruženom zločinačkom pothvatu, širokom rasprostranjenom napadu kao zločinu protiv čovječnosti, niti su temeljeni u dokazima o selektivnoj zapovjednoj odgovornosti, jer optužnice koje su koncipirane kao udruženi zločinački poduhvat, znači imaju cilj da kolektivno sude, znači i političkom i vojnom vrhu Hrvata u Bosni i Hercegovini, i u tim optužnicama se sudi svim znanim i neznanim, što je frapantno. Znani su oni koji su na optužnicama, a neznani su oni koji nisu na optužnicama, a sudi im se jer su bili pripadnici Hrvatskog vijeća obrane ili su obnašali razne dužnosti u tijelima Herceg Bosne. General Željko Šiljeg govorio je o specijalnom ratu koji se iz određenih krugova u Bosni i Hercegovini, ali i u Srbiji, još uvijek vodi protiv Hrvatske. Svojstva specijalnog rata nisu oružani sukobi, on se vodi putem medija, posredstvom gospodarstva i pomoću različitih oblika terorizma. Pa sa novom vladom premijera, odnosno predsjednika vlade Republike Hrvatske, gospodina Andreja Plenkovića, Republika Hrvatska se već postavila da će izraziti određenu pomoć, odnosno već je formirano povjerenstvo za tu pomoć u vladi Republike Hrvatske. Bošnjački ekvivalent srpskim političkim ciljevima general Šiljeg vidi u politici neoosmanizma, koja podrazumijeva tendenciju povećane islamizacije bošnjačkog stanovništva u smislu prevlasti političkog islama nad vjerskim islamom koje ne treba miješati. Hrvatska država i hrvatski narod se mora probuditi i osvijestiti da se zna da je tu ugrožena jedna duža perspektiva hrvatske države. Znači, ako ove optužnice, posebno sad našim pripadnicima u Hagu, budu ti ljudi osuđeni, to može imati velike posljedice za hrvatsku državu. Znači, ono što se nije dogodilo sa presudama generalima Gotovini i Markaču, sada bi se moglo dogoditi Praljku i ostalo našoj skupini u Hagu, tim da, znači, Republika Hrvatska bude proglašena agresorom na Bosnu i Hercegovinu, što može imati, još jednom ponavljam, velike posljedice za hrvatski narod, za hrvatsku državu. Da nije bilo Hrvata, da nije bilo Hrvatske, ne bi bilo Bosne i Hercegovine, to su činjenice. Hrvatska je obranila Bosnu i Hercegovinu, Hrvati su bili među onima koji su je spasili, da nije bilo Hrvata ne bi ni referendum uspio, a oslobađajuće operacije također ne bi bile moguće bez
hrvatskih snaga i nakon svega toga ostaje jedan gorak osjećaj da se jedna politika koja se vodi iz očito jednog centra u BiH nastoji, kad već postoji Republika Srpska, nastoji Hrvate potisnuti iz tog prostora i sve ove i optužnice i ovo što se događa možemo pretpostaviti da se radi u tom cilju. Cilj svih ovih optužnica je da Hrvate proglase zločincima, a Republiku Hrvatsku agresorom na Bosnu i Hercegovinu. Povijesna istina je da je Republika Hrvatska primila i zbrinula preko 500.000 ljudi islamske vjeroispovijesti. Bez pomoći Republike Hrvatske, Bosna i Hercegovina ne bi preživjela.